Pistoletta, disarma Sfizer, disarma sul serio, sui suoi energetici. Aspetta, aspetta, sui energetici. La grafica non Корисно средишто пуска или видеостанция Интер правоса през улица от Не, е въгъл. Sastavili je među ostalim odmah od tražnostnih repskog naučnih proponenih polišta, ukrašenih pločicama, stekos, označenim salonom sa stropovima oslikanima u odeharskom stilu i male kapele. Desetak morana koje tvoju nevjerojatno zbirku francuskog i španjolskog popusta, ali sjajnu zbirku tkani ovdašnjih majstora. Evo ga, lik! Marked a location. Ubio sam go. Lagan. Lagan. A, puca me! Doslovno vidim gdje se pucaju. U kateljici se čuva prekrasna odana slika i mnoge druge mjese slike uključujući više od spodina kvaštaju se. Ima neko 5-6 slike. Prosim slike uskonske škole. Marked a location. Opa, vidim ga. Noće se 3 minuta, ja nema ni malo metova. Opa, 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 opa. E, brzo, ubij ga! Ne kažem tebi, kažem ovo je četvorci, a ga ovaj ne uspije sad ubiti. Dobre, možete li vidjeti da... I got supplies.
Stay alert.
Stay alert. I got supplies. Ah.
Head toward this point.